Narodna kuhinja Help Others Pomozi Drugima iza Vitinice svakodnevno priprema svježe i zdrave obroke za socijalno ugrožene, stare i bolesne osobe. Naše vrijedne kuharice s ljubavlju kuhaju svaki obrok, jer znamo da hrana nije samo potreba, to je i poruka nisi zaboravljen. Vašom donacijom omogućavate dostavu obroka na kućni prag sa osmijehom, toplom riječju i poštovanjem. Pomoći nam možete pozivom na 17072. Donirate 3 konvertibilne marke. A također uplate možete izvršiti i na naše žiro račune koji se nalaze na našoj Facebook stranici.